Novi dresovi, novi igrači, novi ljudi u klubu, prijateljska utakmica protiv ABA ligaša ekipe Heliosa. Sve su to novosti u košarkaškom klubu Pepi Sport koje su danas podijelili s medijima. Nakon vrhunskih rezultata u omladinskom pogonu, sada žele svoje mlade igrače okušati u seniorskoj košarci uz nekoliko iskusnih pojačanja. Napokon da radim, mogu slobodno to reći, u nekom okruženju koji ima dugoročnije planove, inače su uvijek to od sezone do sezone, mjeseca do mjesec. Ovdje je nekakav plan 2 godine rada sa mladima i to je ono što me tu privuklo i eto, nadam se da ćemo ostvariti sve ciljeve koje smo zacrtali i da će ovi momci iz dana u dan rasti, da će to biti jedna lijepa priča. A svakako je lijepa priča davanje prilike igračima iz svog omladinskog pogona. Cilj je napraviti sustav rada koji nedostaje u proteklih godina u Mostaru. Ne žele rezultat preko noći, nego da se vrijednim radom dolazi do napretka u svakom smislu. Došao je jedan moment s obzirom na sve turbulencije koje se dešavaju na košarkaškoj sceni u gradu Mostaru, da mi pokažemo da imamo ideju, volju, želju i potrebu da zadržimo ostvarimo opstanak košarke u našem gradu, s obzirom da svi ste svjesni situacija šta se dešava i kakav je trenutni momentum po pitanju košarke. A trenutak nije najbolji, jer se spominje čak i gašenje Zrinskog. Upravo iz Zrinskog stiglo je nekoliko igrača kako bi pojačalo Pepi Sport u Ligi Herceg Bosne. Ja sam do sad bio isključivo u biznisu 23 godine, ovo je prvi put da se uključujem u sport i zahvala na pozivu i prijemu u tim. Nadam se da ću znanjem i networkingom pomoći daljnjem razvoju ove lijepe priče. Sezona za seniore još nije krenula, ali se u klubu nadaju iskoraku i kada je u pitanju rezultat, jer će vrijedno raditi za to. Neki su ciljevi pobjeđivati u svim utakmicama, jel? S tim ciljem smo i doveli 3 starija igrača, tako da ovi mladi momci imaju podršku u njima. To su ipak igrači koji imaju i iskustvo igranja BiH Premier Lige. Tako da eto, vidjet ćemo korak po korak, ako nam se pruži prilika tijekom sezone da napadnemo prvo mjesto, sigurno nećemo pobjeći od toga, a sad za sada ćemo ići, kažem, iz utakmice u utakmicu, korak po korak. Prvu priliku da predstave svoju mladu momčad imat će sutra u 19 sati, kada će ugostiti ekipu Heliosa.